predaju u Kristu, radujem se da vas mogu jutros rano, ili kako to naš svijet kaže, na uranku pozdraviti. Hvaljen Isus i Marija. Ali radujem se još što vam mogu jednu tajnu objaviti. A to je tajna presvetoga trojstva. Neću odati nikakvu vojnu tajnu, jer ovo je najveća tajna i zato je dobro. Tajna života, začeća. Kad bi ovi znanstvenici znali, oni bi to brzo raskopali. Sreća pa ne znaju. I isto tajna presvetog trojstva je nešto sveto. Sve što je tajna, to je sveto. Zato mi se oblačimo jer imamo nešto sveto, čuvamo da ne vidi svako. A ne ono u svatovima otkrije sve što otkriti može. Sveto. Sveti budite. Presveto trojstvo je sveto. Što drži presveto trojstvo zajedno? Ljubav. Ste vidjeli? Otac i Sin i Duh Sveti se ljube i zato su zajedno. To i nama poručuje ovaj blagdan. Ljubite se međusobno. Onda ćete biti sveti. Tko drži, što povezuje Iran i Izrael? Bombe. To neće dugo biti. To nije sveto. To je ubijanje. Pazite, ubijanje. Šta povezuje majku i dijete? Svetost života, a ona ubija. To nije, to je rat u maternici. Rat u materi. Zato je treba krstiti se. Zato krstimo dijete. Zato svećenik polijeva vodom, svetom vodom i ulazi s time u otajstvo vjere. Zato se često krstite i lijepo se krstite, ne brzo, ne ono, ništa. Vidi, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga, da vidi se da se nešto napravi. To je križ, to je znak. Na planini, na prsima, na pročelima kuća, u kućama našim, znak trojstva. Uvijek to kad napraviš, zazoveš presveto trojstvo, zazoveš to jedinstvo na sebe, na svoju obitelj, na cijeli svijet, da štiti ovo od zla. Zamolimo presveto trojstvo. Zamolimo Oca da sačuva ovaj svijet od kuge, glada i rata. Zamolimo Sina, otkupitelja, kad je već umro na križu i krv prolio, da djeluje na savjest i mozgove ljudi da ne naprave zlo. Ljudi me često puta zovu: Marko, hoće li biti rata? Nemam pojma, ja nisam diplomat. Nisam u tajnim službama. Molimo da ne bude. Krstimo se. Molimo na sve moguće načine. Ali, velim, ovih dana dječaci, ima krasnih dječaka kod nas, ali iskrenih. Kaže meni jedna grupa, zdravi, mladi dečki ovdje, posle krizme, velečasni, sve što vi govorite, ništa ne može ući u naše uši. Zašto, ja pitam? Mi smo zagušeni svjetovnim, Bože moj. Zagušeni mladići, svjetovno, mi se ne možemo oduprijeti. Oprostite, ali ništa ne ulazi, mi kao to kad voda proteče preko drveta, ništa. Mi hoćemo, ali ne ide. Mobitel, interneti, vijesti, glazba, šport, glumci, sve je to u našoj glavi i nema mjesta za ono što vi govorite, o Bože moj. Svi smo mi začepljeni. Znate sami kad odete sad već kući, ovo će nestati. Zašto? Jeste svjetovno zatvoreni. Svjetovno. Borimo se za opstanak. Borimo se za život. Borimo se
za modu, borimo se za kuću, borimo se za školu, stalno se za nešto borimo. A Isus kaže, zašto zabrinuti? Apostolima, šta se bojite? Bacite na desnu stranu, tamo gdje ja kažem, tamo lovite, ne ovdje gdje svijet nudi. Nemojte tu loviti, svijet vam je dao zlo. A onda, ko će nas učiti da se krstimo? Svećenici, majke, očevi. Ima ona pjesma svećenika, majko, crkvi svojoj daj. Svećenika, sveti, dobri, plemeniti, jednostavni, dragi ljudi. Ali ko će dati kad nema djece? Koga će ona mama dati ili tata kad ima dvoje odredila, jednog za pravnika, drugoga je za inženjera strojarstva? Nema više koga da dadne. Nema za koga da moli, jer oni su se već odredili, kad su zagušeni svjetovno. A naša Hrvatska, lijepa domovina, mi smo 14 stoljeća kršćani. A di je Amerika za nas? 15 put mora živjeti. Di je? Mi smo kršćani 14 stoljeća, prva kap iz rijeke Jadro, kad je pala na čelo nekog djeteta. Kao što je prva kršćanka krštena u Grčkoj, Lidija, kad je Sveti Pavao krstio, prva kršćanka na tlu Evrope. Sad Evropa kaže, nismo kršteni. Ne treba nama Isus. Mi uzeli Sotonu, uzeli onu kulu babilonsku, onaj špic. I penjemo se da se možemo srušiti jače. A mi Hrvati, krasan je to narod. Bože što imamo krasan narod i povijest. Ako malo zavirimo u povijest našeg naroda, možemo naći sljedeće. Važnost znaka križa su jako dobro shvatili naši preci. Važnost. Koji su nam u početcima najvažnijim dokumentima svoje političke, kulturne i crkvene povijesti stavljali po znak trojedinog Boga i zazivali Božju zaštitu. Trojedini Bog. Imate puno crkava Prestog trojstva. Čestitam crkveni god mojim bivšim župljanim u Tornicima, danas slave Kirvaj. Presto trojstvo. Na Trpimirovoj povelji, koja se prvi put spominje 852. godine, na Felicijanovoj povelji od osnutka Zagrebačke biskupije 1094. i na Bašćanskoj ploči, znate gdje je dačena, na Krku. Najstarijem spomeniku hrvatskog jezika i naroda 1100. godine piše prva slova u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Eto ti, Presto trojstvo. Pazite kako smo mi počimali onda. Pisati pismo, pisati povijest. U ime Oca i Sina i Duha Svetog, to je bila povijest. Jer su ljudi vjerovali, malo kruha imali, slabe kuće imali, nisu imali konja, imali magarce, imali par kokoša, ali su vikali u ime Oca i Sina i Duha Svetog. To je spasilo. Ne imovina, ne novci, ne euro, ne dolar, nego Bog. Bože moj, pomozi nam da imamo da nas neko krsti, da ima neko da nam kaže kad smo mi kršteni, da smo kršćanski narod, da smo mi oni koji vjeruju u Boga, da nećemo da propadnemo. I kaže se u psalmu, kad je korijen svet i grane su svete. Mi imamo svet, korijen kršćani, Hrvati, svet u ime Prestog trojstva, svet, Gospodin Bog Sabaoth. Bože, hvala ti što smo kršteni. Hvala onima koji su rekli ovo će biti kršćanski narod. Pap Ivanu VIII, Branimiru, blagoslivljem tebe i tvoj narod. To je to, blagoslivljem. Kad ste zadnji puta čuli da neko od glavara kaže blagoslivljem moj narod? Dok to ne čujete, neće biti dobro. Bože, pomozi nam danas, dok slavimo ovaj veliki blagdan, završnicu,
zapravo ovog svečanog duhovnog života od korizme, Uskrsa, po uskrsnom vremenu, da se svaki dan krstimo nekoliko puta. Barem to učinite, ako ništa ne pomolite se, tada ćete zazvati cijelo nebo Oca i Sina i Duha Svetog da nađe, da siđe na nas i na djecu našu. Svemu se može govoriti, ali u presvetom trojstvu se može samo vjerovati. Jer je to tajna. To je znak našega povjerenja. To je znak našega pouzdanja. Kako ja vama mogu vjerovati? Pa vjerujem ono što kažete. Da li je to tako? Vajda je. Da li vi meni možete vjerovati? Samo Bogu vjerujmo. Jer Bog je istina. Zato, dragi prijatelji, često puta mi smo izvrnuli vrijednosti, a pogotovo kod mlađih populacija i djece, pa je tako u Njemačkoj 1990. godine u 7. razredu dobila su temu što vi želite biti, koja osoba sad želite biti, da vidimo. Pa djeca su pisala žele biti pjevači, glumci ili pak uspješni športaši, biznismeni, zabavljači, super junaci, supermeni i Batmani. Djeca, Batman. Samo jedna djevojčica koja je u tu zemlju došla iz Hrvatske pomno, sramežljivo napisala da bi htjela biti kao njezin djed. Zamislite vi. Zašto? Jer kaže, djed je mene dao krstiti. Hvala ti, djevojčice. To je put. To je pravi put. Pazite, dijete jedno. O svih ovih mogućih ponuda svijeta izabire dida. Ali ona nije baš ništa od toga navela što su ostala djeca, nego je to bio čovjek čvrsta karaktera, djed. Praktičan u katoličkoj vjeri, djed. Poštenjačina kome je obraz bio važniji od džepa, djed. Vrijedan na poslu, heroj bez medalje. Prošao preko Blajburga, duž cijeloj rute do Đevđelije, ljudina, što bismo rekli, od starina. To je ona uzela za uzor. Uzela je za uzor ono koje je krstio. Uzela je za uzor ono koji se Boga boji i uzela je onoga koji je za svoju domovinu bio sve spreman podnijeti. To je taj. Djeda, poštenjačina. Presto trojstvo je pošteno, čvrsto, snažno među sobom, vole se. Kad bi bilo više ovako djevojčica. Dragi moj Bože, zašto smo mi tako odabrali ono što prolazi, što ne vrijedi, što nije dostojno čovjeka? I zato, kako se čini velika šteta da se začne loša navika u nama, kaže sveta Terezija Avilska, loša navika je ovo što svijet nudi. Svi smo to brigutamo. Vi pitajte djecu ime nekog sveca, nijednog ne znaju. Sve športaše znaju. Pitajte ovu malu djecu koja se igra ovdje. Nijednog ne znaju. A kršte, je li tako? U čije ime? Čiji kršćan? Dragi moji prijatelji, 14 stoljeća poliva voda, sveta voda našu djecu i mi često put zaboravljamo i to kao da ne treba. Kako jedan svećenik rekao, prošao je rat, mene to više ne zanima. Prošao rat, a koji su poginuli? Ne zanima te to više? Šta te zanima? Šta te zanima, svećeniče? Ko? To je pitanje. Ili mama i tata ošli van pa nagrabili se para. Samo nas pare zanimaju.
Jedan pjeva, kaže, svega imam, nemam ništa osim para, sve mi fali osim para, pa to je to. Nemam ovo što je ognjište, nemam onog sača, nemam one sačarice, nema one matere koja se zgrbila, koja kopa polako i ujutru u ime Oca i Sina i počne posao. Ma to je sveta kuća. Neko ima televizije, koja ima krasne zgrade, koja ima ne znam što, sveta mater počima sa krštenjem. Blago vama matere. Blago onoj djece čija se mama počima s ujutrom sa znakom križa. Pa makar se oni ni ne molili. Jer molitva, svaka naša molitva treba da započne i završi sa znakom križa. Jedan seljak u Birtiji svratio čovjek jednog sajamskog dana. Puna je gostionica ljudi, sjede gosti, naručio je on jelo. Kad jelo stiglo, skinuo on kapu s glave, stavio na koljeno, položio lijevu ruku na prsa, desnu na čelo i rekao u ime Oca i Sina i Duha Svetog, ide jest čovjek. A ovi zinuli, kako si ti u gostionici krstiš? Vidio sam ovdje par puta u našem restoranu, nedaleko od nas, kako se neko krsti prije jela. Bilo mi drago, barem se prekrstio. Odmah znaš koja je to duša. Krstite se. Javnom mjestu, gdje god dođete, nemojte se sramiti Isusa Krista. Nemojte se sramiti Prestog trojstva, to je spas. I taj starac se prekrstio, oni se počeli smijati grohotom, znate kako smo mi blesavi. Jedan mladić podrugljivo je rekao, mora da je bio komunističke neke, iz komunističkog legla, vidim da si bogomoljac, kaže on didi. Bogomoljac. Je li tako svi kod tebe mole u kući? Kaže njemu čovjek, pa ne mole svi. Na primjer, kod mene ne mole ovce, krabe, svinje, koze. Oni ne mole. Mladić pocrveni iziće van, a ovi se smijali onda mladiću. Ko je ostao zadnji da se smije? Seljak. Ostao je dalje jest i pomolio se. To je to znak. Ne se vidi. Tako pravi znak križa, imaš ramena, imaš ruke. Raširi i moli. Danas u ovom vremenu, kad nema molitve više u našim obiteljima, kad je nestalo svega što je vrijedno, vratimo znak molitve. Nemojte ustati i poći nikamo bez molitve. Nemojte, vidite kako zvecka oružje, pokajmo se kad ustanemo, pokajmo se kad idemo, pokajanje izmolite kad se vraćate pred noć spavati, ne znam, hoćemo sutra se probuditi. Vjerujte. Kajte se kaže dok ima vremena, sad ima još, dokle će biti ne znamo. Da li će ti umovi pomoći ili nešto učiniti, nije jasno. Sveto trojstvo, molimo te, sačuvaj nas. U ime Prestog trojstva molim da sačuva ovaj svijet, da ne razbijemo se, da ne nestanemo. Jedan poznati naš svetac, sveti Filip Neri, pročitajte taj životopis. To je svjedok vjere. Napustio je plemićki život u Firenci, posvetio se odbačenima grada Rima. Zahvaćen tajnom Prestog trojstva, osnovao je veliku bolnicu za siromašne kome je dao ime Trojstvo. Pazite vi kakvo ime. Znači on je stavio odmah pod zaštitu tog velikog trojstvenog Boga. Tu siromašnu djecu, te ljude. Smatrao je da je svetost opći poziv i osnovao je molitvenu kuću za svećenike i laike. S 35 godina postao svećenik i poznati apostol Rima. To je sveti Filip Neri. I onda dolazimo do nečega što je
možda meni najupečatljivije da nas je Gospa opomenula kako se treba krstiti. Kaže da 11. veljače 1858. godine Gospa ukazala djevojčici Bernardici Subiru u Lurdu. Bernardica izvodila krunicu iz džepa i pokušala učiniti znak križa. Pretpostavljamo da je taj znak križa trebao biti izveden na brzinu, površno, kako nažalost mnogi kršćani križaju se. Majka Božja je učinila Bernardici dostojno, pobožno i sabrano činiti znak križa. Molila je, ne krsti se tako. Bernardica se od tada dostojanstveno krstila. Evo, Gospa, Bernardica, Subiru, govori. To je poruka, to je za mene poruka. Nemojmo to paušalno raditi, ono samo da se dogodi, jer mi očito nemamo vremena ni da se prekrstimo kao kršćani. Ni to ne možemo napraviti kako treba. Zato, Gospodine, koji si nas pohodio i rekao ko je taj Isus Krist, molimo te da nam pomogneš kako da mi to činimo u životu. I sjećam se također jednog slučaja meni dragoga, kojega često spominjem, kad smo bio u Gospa od La Salette, Francuskoj. Pročitajte nešto o toj Gospi, molim vas. Pročitajte. Na internetu, ne morate sve. Jedan gospodin je došao, veliki pas, ko tele. Mi smo na balkonu bili, ovi moji neki pratitelji su pušili. I on je došao na taj balkon, skinuo na prtnjaču, pas lego. On donio sladoled, prije nego će lizati sladoled, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bože, ja se odavno krstim kad vodu pijem. To je znak. To je znak. Jede sladoleda, krsti se, a mi često puta, kako ovaj kaže, imam koza kod kuće koje se ne mole prije. Ja sam učio djecu, ono prije prve pričesti, da se krste, da mole. Prije jela, onda jedna curica bi se ispovedala i kaže, velečasni, ja jedem ko svinja, nikad se ne molim. Vidite, to je to, svinja. A svinja moli. Kako je zahvalan kada joj doneseš vode. Koji sladoled? To je sladak sladoled. I završit ću. Jedan srpski pjesnik, slušajte, kaže, sirotinska kuća mala i na stolu hleba malo, a ljubavi beše dosta, u Boga se verovalo, u Boga se verovalo. Svaka mu čast. Svidi. Sirotinja se u Boga vjerovala. Dajmo i mi, braće, sestre, danas vratimo tu djetinju vjeru, vratimo tu 14-stoljetnu povijest na svoju glavu i kažemo koliko je krštenja iza mene i daj Bože da bude nakon nas još barem 14 stoljeća da ovaj narod živi kršćanski. Amen. Hvaljen Isus i Marija.